zemlje ponosne, u ime svih naših žuljeva. Zemlja pamti sva naša leđa zgrbljena i molitve naših kraljeva. Dobran večer, poštovani gledatelji, pratite novo izdanje sportske emisije Time Outa. Vjerujem kako ste s ovim kratkim, ali zaista zasluženim uvodom izmo košice dobili nekako glavnu temu emisije, odnosno ovaj početak. Nisu prvaci u Mokošici, međutim jest prvak Luka Blažević sa mnom u studiju Dubrovačke televizije. Prvi put i u emisiji uživo član autokluba Raguza Racing, prvak Hrvatske, prvi put i osoba, odnosno član kluba koji je ispisao povijest. Dobar ti večer. Dobar večer. Vidjeli smo se evo svakako ovih uvodnih par minuta prije početka emisije. Čestitao sam ti evo još jednom svakako velike čestitke na sjajnom rezultatu povijesnom za vaš klub. Što se tiče posljednjeg, odnosno ovog vikenda na Grobniku, na koji način se to ispisao povijest, evo našim gledateljima, vjerujem kako ih je dosta, pogotovo u Mokošici, na koji način se došao do ovog naslova prvaka Hrvatske i u kojoj zapravo diviziji? Pa evo, do prvaka Hrvatske sam stigao u diviziji 1, to je divizija do 1400 kubika. Znači, automobili do 1400 kubika, motori su... ajmo reći, borili smo se cijelu sezonu. Koliko je bilo zahtjevno, s obzirom ako se ne varamo, o tome ćemo svakako nešto kasnije, bilo je oko desetak vozača. Međutim, koje su glavne karakteristike, odnosno koliko je bilo negativnih, odnosno pozitivnih stvari što se tiče Grobnika upravo za vas vozače, a s obzirom kako je bilo sve u nedjelju? Pa evo, vozili smo znači jučer, uvjeti su bili jako hladni, ujutro je bilo na treningu -2 stupnja, onda je počelo izlaziti lijepo vrijeme, počela se temperatura peti, naši auti su bili jako hladni, gripa na stazi nije bilo niti malo, stavljali smo mekane gume, tlak u gumama, trapovi, sve je išlo drugo na hladne uvjete. Probali smo, odvozili smo, sve uspješno završilo na treningu i pripremali smo se za prvu utrku. Da, kako je zapravo bila ta prva utrka s obzirom kako si nakon nje došao do ove zaslužene titule? Pa evo, ta utrka je bila odlučujuća. Znači, ona je odlučila moje prvenstvo. Da. Molio bih samo režija u isprike što te prekidam da zajedno s našim gledateljima, naravno i s tobom, pogledamo zajedno kako je to bilo, naravno, uz tvoj komentar. Od samog starta rekao si, naravno, nisu ni bili uvjeti kako treba, naravno, ni sve skupa s obzirom kako je sve bilo u nedjelju, uključujući i treninge. Da. S obzirom na vožnju i sve skupa, jesi li očekivao kako će biti sve idealno, a već se, ako se ne varam, Grobnik odgađao, trebao biti prije 2 tjedna? Tako je, Grobnik je trebao biti prije 2 tjedna, a premjestili su ga sad ovaj vikend. A mislim da to vrijeme nije sada za auto utrke.
Da. Jako je hladno. Evo, upravo možemo vidjeti i prokomentirati zajedno ovaj start. Vjerujem kako su svi iz kluba posebno zadovoljni gledajući i ukupan, naravno, poredak, ali i tvoje stanje tijekom cijele sezone, ako se ne varam, 6 puta na ovoj najvećoj stepenici. Tako je. S obzirom na ovu diviziju 1, jesu li bile sve utrke ili je bilo možda nekih odgoda s obzirom na ovo sve stanje? Uvidjeli smo kako je bilo na Grobniku prije 2 tjedna. Pa nije bilo odgoda, ali bilo je, ne znam kako bi rekao, bilo je svega. Da, ako se ne varam, 6 od 8 ove sezone, jedino, možda ćeš me demantirati, ono i prvoj utrci nisi bio najbolji. Prva utrka, subota je bila 2. mjesto. Mm-hmm. Prvi je bio konkurent Lovro Badurina, a u nedjelju Lovro imao poteškoće, pa sam ja opet nastupio na 1. mjesto. Da, svaka ti čast, svakako i na tome. Međutim, vjerujem kako naše gledatelje zanima i što je i gdje nam je Luka bio prije, evo, nepunih 2, odnosno 3 godine, gledajući tvoju karijeru koja je tek, evo, pa možemo reći, i započela prije, ako se ne varam, točno te 3 godine od onog juniorskog, tako, odnosno od juniorske kategorije. Tu si također, ako se ne varam, bio najbolji. Tako je, bio sam juniorski prvak. Nakon toga uzlazna putanja prema, naravno, većoj kategoriji do prvaka, odnosno viceprvak Hrvatske prošle godine, ove godine najbolji. Tako je. Kako je zapravo započelo i kako je započela tvoja karijera, s obzirom kako je riječ o oktanskom sportu? Znamo, evo, po pričama svih ostalih vozača iz naše županije, nije niti malo lagano. Kako to izgleda, evo, s tvoje strane? Pa evo, moja karijera utrka je počela, pošto imam 2 brata, oni su vazda bili u automobilizmu. Onda su oni mene, ajde malo karting, ovo ono. Ja sam probao vozi karting, prvi put sa 14 godina. Pa 1 godina, 2. godina, 3., 4. i 5. I onda su odlučili da me prebace na automobil. Pa sam vozio kronometar i slalom. Oni su odlučili ili si ti odlučio? Oni su odlučili da ja pređem, a ja sam naravno potvrdio da može. Da se može itekako. Tako je. A bili da možda nisu oni tad presudili, bili se ti odlučio na ovaj ipak veći, daleko veći korak? Pa iskreno teško, zato što moji roditelji nisu baš bili. Zato vaza nemoj autotrke, to je opasno, a ja sam zagrizao bio tada i ne puštam. Da. Reci mi sad, vjerujem kako to naše gledatelje zanima, spomenuo si baš na početku tvojeg gostovanja divizija 1, tu si bio najbolji, ako se ne varam, 215 bodova, taj podatak sam zapisao, drugoplasiran imao 170. Kolika je bila konkurencija ove godine, što je zapravo to divizija 1 s obzirom koliko ih ima, iako si rekao da se zapravo tu radi najviše o motoru? Pa divizija 1, nas je nastupilo ove godine 9, mm-hmm, sve skupa, znači u cijeloj godini. Ta divizija 1, to vam je najveća, znači, klasa do 1400 kubika. Mm-hmm. Ajmo reći na krugu, najmanja klasa koja se može osnovati. Pa onda ide divizija 2 do 1600 kubika, divizija 3 2.0, divizija 4, TCR i ostali auti. Da. Reci mi, s obzirom kako je, ma ne samo ovaj sport, nego i svi sportovi, naravno, i tenis i tako dalje, kad je pojedinac najviše uključen, s obzirom na daleka putovanja, evo, ovo posljednje nije bilo toliko daleko, ali evo, s obzirom na ulaganje u aute, velika izdavanja, financije, kako se zapravo, evo, s te tvoje strane sve izdrži? Pa jako, jako teško, jako mala su primanja, od kluba nemamo baš neku veliku korist jer ni klub nema financija. Sve se pokuša nekako malo sponzorima, radimo, zarađivamo, u biti borimo se da nekako uspijemo to sve, ali jako teško, skoro nemoguće. Da, a reci mi, s obzirom kako naši vozači, pogotovo iz Dubrovnika, nemaju uvjete ni za treninge. Kako to izgleda s obzirom na odlaske u Slovačku, u Mađarsku, pa evo i na Grobnik ovaj put je? Je li bilo zapravo ova utrka prvi put da su i trening i 2 utrke u jednom danu?
Kako inače to bude, je li se ide četvrtak, petak na utrke, možeš i našim gledateljima malo objasniti kako to izgleda s obzirom na evo, gostovanje u Mađarskoj? Pa evo, kad krećemo u Mađarsku, mi iz Dubrovnika krećemo u četvrtak, vozimo automobile na našim prikolicama za Zagreb, onda naš savez organizira prijevoz za Mađarsku, mi ostavljamo naše automobile u Zagrebu, oni ih voze gore, mi nastavljamo iz Zagreba za Mađarsku, stižemo reći u Mađarsku naveče, prespavamo, budimo se petak jutro, naši automobili su gore, pravimo kvalifikaciju i papire sve da smo da smo uredni za start. Kad to sve napravimo, imamo plaćene treninge, ako neko mogućnosti platiti trening da se vozi, da nauči bolje stazu. Onda završava dan, budimo se opet, ajmo reći, subota jutro, vozimo kvalifikacijski trening koji moramo voziti i na koju poziciju ćemo startati. Onda kad smo to sve obavili, idemo, znači čekamo određene sate na koje ide prva utrka. Onda kad smo odvozili prvu utrku, ide proglašenje za taj dan. A kako bi vam rekao, onda se sve opet sprema, idemo, drugi dan je počeo nedjelja, budimo se, čekamo isto termin, kad vozimo, odvozimo sve. Dodjela, pakujemo stvari i putujemo za povratak Zagreb. Doma, da. Reci mi, evo, s obzirom kako je to sve uvijek isplanirano i unaprijed nekoliko dana, vjerujem kako je za tvoj tim i tekako bilo, i naravno za tebe, izazovno ovaj vikend na Grobniku. Evo, s obzirom kako je bilo i tekako uspješno za tebe, lijepo je naravno spomenuti tko je sve iza tvojih leđa, tko je sve u tvom timu. Pa evo, iza mojih leđa vam je najviše klub moj i stvarno mi smo jedan od boljih klubova u Hrvatskoj koji se držimo svi skupa. Znači, ruka ruku mi je. Da. A najviše bih volio spomenuti moju curu Andreju i brata Teja i Nikšu koji me prate kroz cijelu godinu. Bez njih ne bi mogao ništa jer oni skoro na svaku utrku em što mi pomažu financijski, em što bez njih ne bi mogao ništa. Svaka ti čast, evo vjerujem kako te gledaju i kako si ih evo i zasluženo ovako javno uživo u emisiji pohvalio. I oni su to zaslužili, ali evo reci mi s obzirom kako je za sada evo, kraj sezone i te kako uspješno, reci mi s obzirom na ovaj početak prije 3 godine, koji je tvoj glavni cilj? Pa evo, moj glavni cilj je najiskrenije u diviziji 1 da dođem do zlatne kacige. 3 godine za redom ili 5 uzastopno. Svaka ti čast, evo, puno, puno sreće u tome da ispuniš i taj tvoj cilj. A evo, s obzirom kako si započeo nekako, vjerujem kako i vi, poštovani gledatelji, mislite da nema sumnje da će se ovaj zaista i cilj ispuniti. Hvala ti puno na dolasku u emisiju. Evo, došao si u grad, ako se ne varam, prije nekoliko sati. Pa iskreno, krenuli smo u 9 sati ujutro iz Fužina pokraj rijeke i evo, stigli smo na kućnu adresu, otoširao se i došao u studiju. I ovo je bio doček u Mokošici. Tako vjerujem je. Kako se evo i dalje slavi i da ćete u tajmu, nakon ovog time-outa, dočekati još više i još bolje. Hvala ti još jednom. Hvala vama. Evo, poštovani gledatelji, toliko od, naravno, prvaka u diviziji 1. Autoklub Dubrovnik Racing je bio na koračić do dvostruke krune, međutim nisu uspjeli u tom. Evo, predlažem sad da poslušamo i njihove dojmove nakon ove posljednje stanice. Imao sam problem s mjenjačem, mislim, utrka je krenula dobro, startao sam četvrti, poveo sam utrku, razbio nam se mjenjač, odustao sam da ne bi napravio veći kvar, morao sam zaustaviti se i danas definitivno nije dan autokluba Dubrovnik Racing, ali sve su to naravno utrke, idemo dalje, mi se naravno ne poginjemo, čestitamo, izgubili smo prvo mjesto klubski, što smo mislili 100% da smo sigurni, 80 nešto boda smo imali viška, imali smo neki vozači nam nisu došli zbog jake bure, nešto zbog naših
kontali smo da smo ziceri. Evo, čestitam pobjedniku, SIB Racing timu, a mi ćemo i dalje biti i tu i pokušat ćemo sljedeće godine uzeti ponovo prvenstvo. Pa naši prvaci na krugu, to sam ja, sam već osvojio prvo mjesto, nisam trebao doći. Vozio sam došao naravno voziti za klub. Prvi je Nikola Radnić, on je također. Dubreta također nije došao, vozio u trku, on je državni prvak, tako da imamo tri državna prvaka na krugu. Mi smo izuzetno zadovoljni, ali eto, sad nas je malo ubilo i pokisli smo jer nismo prvaci na krugu, a 100% smo bili sigurni, ali kažem, to su utrke. Malo smo olako shvatili zadnju utrku, tempo u jednom danu, imate treninge i dvije utrke, nemate vremena popraviti auto, jer da je sigurno bilo dan za dan mi popravili auto, drugu trku bi nastupili svi, ali kažem, još jedan put, sve su to utrke. Dobro večer, pa danas je prošlo dobro. Nadao sam se malo boljem plasmanu, ali na kraju krajeva dobro je ispalo sve. Završio sam trku drugi i generalno sam za bod ispred Grege. I to je to. Bilo je napeto, znači do kraja? Napeto do kraja. Dobro, reci, kako je bilo danas voziti? Ovako dosta je hladno, je li bio problem malo s gumama i to? Pa jeste, bio je problem s gumama velik, jer ne znam, temperatura je 4 stepena, ovo je za voziti malo bilo rizično, ali super, sve u svemu super ispalo. Evo, što tebi ovaj naslov prvaka, što ti znači to? Pa super, to mi je bio neki cilj, prvenstveno na početak sezone, ostvario sam ga i htio bi se zahvaliti klubu Dubrovnik i mehaničaru Slavku Abramoviću koji me pratio cijelu sezonu i super, sve u svemu. Odlično, hvala ti. Hvala vama. Evo, čuli smo naravno i dojmove iz autokluba Dubrovnik Racing. Ovim putem se zahvaljujem kolegama iz televizije GP1 koji su nam ustupili naravno i kadrove i izjave. Idemo sad na mali predah, ostanite svakako s nama pa se okrećemo nogometu, odnosno nogometnom klubu Gošk Dubrovnik 1-9-1-9. Evo nas natrag u studiju Dubrovačke televizije. Pratite i dalje sportsku emisiju Time Out. Kako sam i najavio, tema nogometni klub Gošk Dubrovnik 1-9-1-9. Sa mnom upravo u studiju jedan od najmlađih trenera navedene lige, odnosno kluba, Mateo Kristić. Dobra ti večer. Dobro večer, dobro je vama i svim gledateljima Dubrovačke televizije. Na početku, ovako odmah u startu, vjerujem da naši gledatelji možda, evo, nažalost, većina njih ne zna, ali preuzeo si seniorsku momčad u nekako najgorem mogućem trenutku. Nažalost, evo i dalje ta situacija na ljestvici nije dobra. Međutim, evo, jako javno, svaka čast s obzirom na situaciju u kakvoj je momčad i bila, pogotovo gledajući ono stanje na ljestvici. Hvala puno. Pa dobro, mislim da je, bez obzira što je stvarno bila jako teška situacija, sigurno jedna od najtežih u puno godina kluba. I stvarno pamtim ono svakako trenutke, ali to je znači bio jedan izazov i mislim da sam za sad stvarno to korektno odradio i naravno dovršit ću posao u drugom dijelu sezone i klub će ostati dalje ovog nakon natjecanja. Da. Biće i tekako izazovno i što se tiče trenerskog posla, naravno, i igrača koji, evo, vjerujem kako to naši gledatelji znaju, jedna od, ako se ne varam, stavio sam ovdje izvukao podatak, jedna od tri možda najmlađe momčadi lige. Jesu, znači, uz nas je to Split i Neretvanac, pa mi, mislim da je Split najmlađi, Neretvanac, pa Gošt Dubrovnik, pa dobro, mislim da je to čak i neloše za ovaj klub da igraju većinom mlađi igrači, pogotovo zato što se znamo svi za uvjete i te stvari, da se ne može trenutačno napredovati za veći rang natjecanja, tako da to stvarno nije loše, ali opet nije to baš tako jednostavno, bez obzira što je to četvrti rang natjecanja, u tom rangu natjecanja sve dosta momčad ima jako iskusni igrače, gdje ih mi imamo 3 do 4, mnogi ekipe imaju do desetak takvih igrača, ali mislim da su naši mladi momci stvarno, pogotovo ove sezone,
i prošle godine su bili dosta kvalitetni, ali nisu susreli sa ovako jednom nelagodom kao što se desila ovu sezonu i to su jako, jako dobro izvukli, naravno uz pomoć ovih starijih igrača koji su došli naknadno, Ivaniša iz Karamuca, to su stvarno igrači koji... Prije nekoliko kola, čak nismo imali nikomu ni pomoć u zadnjim tim utakmicama, ali jer su se povrijedili, ali oni su to pokrenuli, hvala na tome, naravno uz našeg kapetana Kristića koji je stvarno, mislim, nema što reći, mislim, cijeli smo život ovdje proveo i stvarno sasvim se susreo i hvala njemu što mi je dao podršku, tako da... Da, prošao one i najljepše, najbolje moguće trenutke i nažalost evo ove koji su tijekom ove sezone, odnosno koji su bili od početka, nažalost, posljednje kolo prvog dijela sezone gostovanja u Metkoviću, nažalost, poraz od Nerete 2-0, domaćin je postigao oba pogotka, ako se ne varamo prvih 5-6 minuta. Stvarno smo jako loše ušli u utakmicu, prije smo stvarno dva glupa gola, individualna greška naših mladih igrača, ali dobro, nema veze, drugo poraz smo malo pritisli, stiskali, ali rezultat je realan s obzirom na realnu kvalitetu protivničke ekipe, bez obzira što su oni imali u zadnjih 4-5 utakmica negativan niz, ali to je jedna jako kvalitetna ekipa koja ima stvarno dobre iskusne pojedince. Da, pričali sam baš uoči te utakmice u Metkoviću, nadao se kako barem možete do tog pozitivnog ishoda, nažalost niste došli, ali moramo spomenuti pogotovo našim gledateljima uoči gostovanja u Metkoviću, imali ste zaista sjajan niz. Pa dobro, to su te tri utakmice koje smo uzeli 7 bodova i naravno s tih 7 bodova smo se uključili u naravno pravu borbu za opstanak, ali govorim, bit će drugi dio jako, jako teško, iz razloga što ni raspored nije baš nešto naklonjen, jer imamo, ajmo reći, ove ekipe kvalitetnije koje se bore za prvo mjesto, ajmo reći, Junak, Posedar je Zadar kod kuće, a u gostima imamo ove momčadi koje se s nama bore za opstanak, tako da raspored stvarno nije niti malo lagan, ali ne sumnjam da ćemo i iduće sezone igrati u ovome rangu natjecanja, samo naravno, bez obzira što ćemo mi opet igrati u tom rangu natječaja na iduće sezone, mislim da stvarno nije potrebno da se događaju ovakve stvari koje su se događale u prvih 5-6 kola. Mislim da to stvarno nikome nije potrebno i nije lako to izvlačiti onda. Da, pogotovo za naš grad gdje su, evo, posljednjih nekoliko godina gdje je samo jedan klub, dva se kluba spojila, pa evo, nažalost, na kraju smo, odnosno na dnu smo ljestvice treće nogometne lige, zapravo četvrti rang. Predlažem sada pogledamo zajedno, naravno, uz komentar trenera seniorske momčadi situaciju nakon ovog prvog dijela sezone treće nogometne lige Jug. Evo, kao što uskoro možete vidjeti na vašim malim ekranima, Mate, upravo što si rekao, vaša se momčad uključila u ovu borbu koja je, zanemarit ćemo ovaj gornji dio ljestvice koja je na dnu, itekako zanimljiva. Sigurno, prvo prokomentirati to dno ljestvice, imamo taj Split, mislim da će s njima biti najveća borba, jer to je ekipa kao i mi, mlada momčad, skoro bez, ajmo reći, mislim da ima jedan, dva iskusnija igrača i mislim da će njima biti uz nas daleko najteže drugi dio prvenstva, ali ekipe Kamen, to je jedna iskusna ekipa koja će sigurno na domaćem terenu to pobjeđivati. Neretvan će sigurno ekipa jako mlada. Mislim da neće njima biti jednostavna, a uvodit se Nereto, to oni će to lagano odraditi. Da, ali gledajući što se već istaknuo, gledajući za sada trenutačno stanje s onim utakmicama gdje ste, odnosno u oči gostovanja u Metkoviću gdje ste osvojili 7 od 9 mogućih boda, one 3 utakmice, za sada 9, a evo dva kluba su poviše vas, tek 3 boda više, sve to
gledajući realno i te kako dostižno? Ma naravno, dostižno. Mi smo uz tih 7 bodova, stvari 9 na koliko smo osvojili, sigurno još nezasluženo izgubili 2 ili 3 boda, ajmo reći, utakmicu Bista protiv Splita u Splitu, gdje smo stvarno bili dominantni skoro više od pola utakmice, promašili čitav niz šansi i na kraju smo primili gol u zadnjim minutama. I utakmica doma protiv Miša koji je došao kao prvi na ljestvici, ali smo jako, jako kvalitetno odigrali i primili nesretno taj gol pred kraja utakmice. Da. S obzirom ovdje sam istaknuo, to si već baš ispomenuo, prvo kolo drugog dijela sezone igra se tek krajem veljače. Dakle, imamo, odnosno imate dovoljno vremena da se možda još više posložite i ono što je najvažnije možda u igračkom kadru, je li se možda već razmišlja o pojačanjima, odnosno pojedincima iz ovog tu našeg kruga koji bi možda i tekako doprinijeli igri vaše momčane? Naravno, ja osobno razmišljam i sve ću činiti da sigurno pojačam momčana, da će i uprava stati za tih pojačanja, jer stvarno su nam potrebna za nastavak sezone. Da, znamo kakvo je stanje, evo rekli smo već, evo imamo za sada, odnosno sad imamo jedan klub, do prije nekoliko godina su to bila dva, situacija nije bajna, međutim evo kako to izgleda s tvoje trenerske pozicije s obzirom na treninge, na ove uvjete, zapravo uvjete koje nemate s obzirom kako evo počeli su i hladniji, odnosno kišovitiji dani, znamo kako je stanje travnjaka u Lapadu, srećom imamo novo igralište u Gospinom polju. Pa dobro, to što ste rekli za Gospinom polje, stvarno to jako, jako puno pomaže, jer to je jedna stvarno prava alternativa za tu zamjenu za kad je slabije vrijeme ili kad je teren nakvaše mokar, ali isto tako smatram da čak igračima nekada nije toliko ni dobro, ni za njihovo zdravlje, toliko puno trenirati dole na umjetnu travi, ali što je tu je... Velika promjena. Pa naravno, velika promjena podloge, zašto nekada i događaju te neke ozljede, ali što je tu je, moramo se snalaziti na sve moguće načine. Da, a snalazite se ovo s obzirom na ovo do sada što ste pokazali i kao momčad, a evo kao jedan od najmlađih trenera i tekako dobro s obzirom na situaciju koja je bila i tijekom ljeta i nažalost u onom početku sezone bilo je zaista dosta visokih poraza sa trenerom koji je bio prije vas. Pa dobro, mislim da taj, govori još jednom, taj ulaz u sezonu je stvarno bio jako, jako loš i to se sve olako shvatilo, pogotovo radi prošle sezone gdje su opet ti mladići to izvukli, gdje se niko nije, ajmo reći, nadao. Naravno, tu zasluge i pripadaju treneru koji je bio prošle sezone, ali kažem, bilo je tu prošle godine i dosta sreće, ajmo biti objektivni i realni, koje poznavate mnogo meta, reći će da je tu bilo stvarno i dosta sreće i da je bila tu, ajmo reći, jedna opomena za ovu sezonu. Tako, ali vjerovatno opet nije dovoljna opomena bila, ali evo nadam se da će biti sada i da će se, opet kažem, s obzirom na uvjete koje stvarno nemamo infrastrukturu za veći rang natjecanja, ali naravno nije potrebno da se dešavaju ovakve stvari koje su se dešavali. Mislim da je jako bitno da imamo jednu konkurentnu momčad za ova rang natjecanja, pa sad ko će biti trener, ja ili neko drugi, treći, to uopće nije bitno. Bitno da ona bude konkurentna i prava. Da, a i tekako zanimljivo, poštovani gledatelji, što se tiče upravo sadašnjeg trenera Goška Dubrovnika 1919. Sve je, Mateo, započelo kao nogometni vratar što se tiče tvoje karijere. Pa evo našim gledateljima samo malo detaljnije o evo tvojoj igračkoj karijeri. Kako je zapravo to započelo, ako se ne varam, Gošk, pa potom Župa Dubrovačka? Pa jes, ja sam onako ko mlađe kategorije prošao u Gošk Dubrovniku, da sam pošao malo u Župu Dubrovačku kao vratar i tu me je Karabogdan pitao da li bi želio raditi sa ovim mlađim vratarima. Naravno, ja sam to prihvatio i naravno, jako sam brzo tu karijeru končao, zato što sam smatrao da nisam dovoljno, kako bi rekao, kvalitetan za nešto više i uhvatio sam se knjige i pokušao završiti
sve te tečajeva, imali su višu trenersku školu i naravno UEFA tečaj nedavno i prošao sam naravno sve kategorije od, ajmo reći, U8 do juniora i mislim da je to jedan pravi put, pogotovo za ovako trenere koji su anonimci kao što sam ja, jer naravno u svim tim kategorijama će susreti sa razno raznim problemima i naravno da kada dođete tu u seniore, gdje sam opet bez obzira što sam ja veoma mlad, već dugo godina u tom seniorskom nogometu kao pomoćnik svim tim trenerima koji su tu bili, za mene nije nikakva ovo novo, samo što eto, sad sam ja taj, ja moram reći, glavni trener, ali nema tu nikakve novosti, za mene to sasvim normalno i to je bio jedan logičan slijed događaja, pa sad. Kako će biti, dalje vjerujemo kako će biti nastavak ovako pozitivnih rezultata plasmana, ali samo bi se baš vratio na tvoju sad trenersku karijeru, rekao si nekako nije se htio, to smo mogli zajedno čuti, poštovani gledatelji, pohvaliti dovoljno dobro s obzirom na ovo što se sve ima završeno u posljednje vrijeme. Ja sam izvojio baš kronološki 2017. UEFA B licenca, potom vlasnik nacionalne A licence za trenera vratara, a potom, ako se ne varam, od lipnja ove godine UEFA A licenca za trenera, dakle, imaš za sada, da, odnosno od ove godine, mogućnost biti trener u trećoj ligi, a pomoćnik, da, u svim ostalim ligama. Pa dobro, ta UEFA licenca je stvarno jako, kako bih rekao, visokog ranga trenutačno, zato što se stvarno svi ti stupnjevi se pomjeraju prema više i opet kažem, svim trenerima koji se žele baviti time, preporučam da to završe, jer je to jako bitno. Pa makar neki smatrali da to nije bitno, jer kažu neko, igrao sam nogomet, ja to znam. Neusporno je da ti to znaš, ali to je jedna jaka. Teorija je jedna, praksa drugo. I naravno, to se sve treba spojiti da bi ti mogao obavljati taj posao na kvalitetan način. Da. Spomenuo se to, dosta je trenera prošlo, nažalost, dosta kroz ovu seniorsku momčad Goška Dubrovnika 1919, bio si pomoćnik. Koga ćeš ovako možda najviše pamtiti, od koga si mogao možda najviše naučiti ovih posljednjih nekoliko godina? Pa dobro, najviše sam naučio od Milana Petrovića, to je stvarno jedan izuzetan stručnjak i čovjek jako, jako kvalitetan. Od njega sam stvarno najviše naučio, ali bilo je tu trenera i Franja Lojić, i Hasan Kacić, i Josip Papić. Znači, svaki trenera sam ja ponešto uhvatio. Znači, svakoga sam gledao, promatrao njihove dobre strane, ali uočio sam njihove isto loše strane i pokušavam ja ne ispravljati te loše strane. Mislim da je to jedan jako bitan faktor da ti sam kao takav ne misliš da si najpametniji, nego jednostavno moraš, od svakoga se može naučiti. Znači, to ne postoji osoba koju ti ne možeš naučiti, ta ne postoji. Samo ako želiš. To je tako. Da, evo vidim kako su to naši gledatelji upravo sad i poslušali i čuli iz tvojih zapravo usta kako nema odustajanja, kako se treba pogotovo još jače ići naprijed s obzirom na ovu nezahvalnu situaciju u kojoj jest Goška Dubrovnik 1919. Rekao si kako je cilj dovesti par igrača, vjerujem kako je to i uprava svjesna, kako je neophodno s obzirom kako, ako imam točne podatke, da tek posljednje plasirana momčad ispada. Da, pa naravno da je potrebno, to uopće nije sporno. Opet kažem, ja ne kažem da je s ovom momčadi nemoguće izboriti opstanak. Mm-hmm. On je itekako je to moguće, ali uz neke, ja moram reći, mjere predostrožnosti, trebamo se pojačati sa dva trenera. Nije bilo promjena, odnosno nadamo se kako ih neće biti u nekoj velikoj mjeri s obzirom na taj podatak, kako tek ona posljednja momčad da napušta rang. Mislim da neće. Mislim da će tu samo zadnji u rangu ledica ići u ovu županijsku ligu. A ovdje ove ekipe, Zadar, Junak, koji će se boriti za prvo mjesto, iskreno mislim da će naravno Zadar
ući u veći rang, što naravno i želim, jer ipak su oni klub grad, ali naravno ne podcjenjujem Junak jer oni isto imaju jako kvalitetnu infrastrukturu i oni vjerovatno isto zaslužuju igrati veći rang natjecanja od ovoga koji sada igraju. Da. Mateo, hvala puno na dolasku večeras u studiju Dubrovačke televizije na ovom kratkom, ali zaista nekako opširnom komentaru o svemu pomalo, pogotovo o momčadi. Vjerujem kako će sad dosta naših sugrađana biti nekako i blaže orijentirane prema nogometu u našem gradu, da su upravo sad doznali onu pravu sliku, da je itekako mlada momčad s dosta mladim trenerom i kako, evo, kako si sam rekao, nema odustajanja. Hvala vama i uvijek ću se odazvati kad me pozovete. Hvala još jednom. Evo, poštovani gledatelji, hvala vama što ste bili do kraja ovog drugog dijela sportske emisije. Time out s nama. Idemo na još jedan mali predah, pa potom se okrećemo nižem rangu natjecanja. U studiju dolazi Blaž Pezo, predsjednik Županijskog nogometnog saveza. Ostanite s nama. Evo nas natrag nakon ovih 120 sekundi možda koju više u studiju Dubrovačke televizije. Sa mnom je upravo Blaž Pezo, predsjednik Županijskog nogometnog saveza. Dobran večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. U posljednjih ovih nekoliko dana zaista dosta novosti iz saveza. Idemo kronološki počevši od današnjeg dana pa prema unatrag nekoliko dana, odnosno čak i tjedana. Danas, odnosno večeras i ovih dana, nadamo se, će se odigrati utakmice nove sezone veteranske lige. Koje su novosti po ovom pitanju? Imamo li možda ove godine koju momčad više? Imamo, evo, kao što smo i najavili, željeli smo svake godine da se veteranska liga sve više širi na sve područje naše županije. Tako, za razliku od prošle godine, kad smo imali ekipe tu iz Dubrovačkog područja i ekipu Neretve iz Doline Neretve, ove godine imamo ekipu nogometnog kluba Orebić, koji će na neki način okupiti veterane sa područja Pelješca, možda bude koji iz Korčule. I evo, oni su šesta ekipa. Natjecanje nam, evo, malo ove godine krećemo nešto kasnije. Bilo je tu nekakvih, vam reći, nesnalaženja kod nekih novih pravilnika kod registracije. HNS je tu vodio neke promjene, ali evo, klubovi su se usuglasili i krećemo u ovom formatu ove godine sa šest klubova. Mislim da će se dva ili tri kola odigrati u prvom dijelu prvenstva, onda na drugom ostatak, ovisno kako se stiže zbog vremenskih neprilika. Evo, trebali su doslovno ovaj tjedan krenuti, ali već jedna utakmica odvojena radi vremenskih prilika, pa ćemo vidjeti kad će se ona odigrati u ponovljenom terminu. Veteranima uglavnom igraju na umjetnoj travi, to su termini u tjednu, ne preko vikenda. Igrali će se na terenima umjetne trave u Metkoviću, Gospinovom polju, Župi Dubrovačko i naravno sad očekujemo i na novo otvorenom terenu u Orebiću. Da, upravo to i nadamo se kako će biti dosta uspjeha i što se tiče njihove veteranske momčadi uz senjore i sve one moguće mlađe kategorije. Što se tiče sad samo veteranske lige, vjerujem kako, evo, imamo jednu momčad više. Dosta je tu onih pluseva što se tiče nastupa naših veterana. Danas smo to baš kratko prokomentirali za dnevnik Dubrovačke televizije. Možemo se itekako pohvaliti njihovim uspjesima kad osvoje, naravno, u našu ligu, a potom odlaze na državno natjecanje. Pa evo, nekakav, ajmo reći da su prvo došli njihovi uspjesi, pa je onda došla liga. Naši veterani su uspješno nastupali na veteranskim prvenstvima, završnicama prvenstva Hrvatske za veterane i dvoranske, u dvorani i na velikom terenu. I nakon tih njihovih uspjeha, Goška, Neretve, na neki način smo pristupili osnivanju te lige i upravo ti rezultati su bili poticaj tome. I evo, ovo je sad drugo izdanje naše lige i naravno prvak automatski se plasira na završnicu prvenstva Hrvatske za veterane. Imali smo ove godine uspjeh HNK Dubrovnika, naši su tu sugrađani i ostvarili dobar rezultat i evo, to je postignik da ta liga živi dalje i da je na neki način sve više klubova se
počme i ostalim dijelovima županije. Zato mi je ovaj Orebić toliko bitan i zato njega ističem. Nadam se da će danas sutra biti neka ekipa iz Korčule, možda još jedna ekipa iz Neretve. Imamo nekakve pokušaje i neke obećanja da će Jadran Luka Ploče oformiti svoju veteransku ligu, da će možda ekipa sa Korčule pod nekim klubom se isto tako organizirati. Tako da bi to bilo lijepo. Jedna liga od 8 klubova bi stvarno bila nešto što bi me zadovoljilo i što mislim da mi ovdje, s obzirom na i broj igrača i na njihovo znanje, i zaslužujemo. Da, nadamo se svakako kako će to biti ovih sljedećih par godina, da će biti itekako pozitivnih stvari. Evo već i sad i ove godine jest, jer se liga igra, nastavlja se svakako dalje. Spomenuli smo više navrata Orebić, kronološki gledano, osim početka veteranske lige, evo posljednjih nekoliko dana zaista sjajne vijesti iz Orebića. Predlažemo našoj režiji da nam pusti kadrove novog igrališta s umjetnom travom. Zaista za pohvaliti se, i evo vjerujem kako će to, upravo možete vidjeti kako to zapravo sad izgleda, koliko je zapravo uloženo u novi teren, je li tu i naš savez, odnosno Hrvatski nogometni savez, pomogao i u kojoj mjeri? Pa evo, ovi kadrovi koji gledate, mislim da se stvarno sad radi o reprezentativnom malom sportskom nogometnom terenu, koji će naravno koristiti i drugi sportovi, vjerujem, u Orebiću. Mislim da je Orebić ovo zaslužio. S obzirom da su uložili veliki trud i rad i u pokretanje omladinske škole i o masovnost, znači u nogometu, djece koji su zainteresirali napravili su i po podružnim mjestima svoje male škole nogometa, i mislim da je to upravo bio prelomni trenutak da jedan takva poluotočna ili otočna općina dobije jedan ovakav teren. Tu našu inicijativu općine Orebić je prepoznata i naš Hrvatski nogometni savez, i upravo zahvaljujući uspjesima naše reprezentacije i novcima koji su za te uspjehe dobili, jedan dio tih novaca je Hrvatski nogometni savez odlučio uložiti u terene s umjetnom travom po cijelom Hrvatskoj. I doći u mala mjesta, vjerujemo u ona mjesta odakle se stvarno stvaraju talenti, i dakle su ponikli iz takvih malih mjesta, su upravo ponikli i neki naši najveći reprezentativci kao Modrić, vam reći kao nekakve najrazlašeniji, ali ne znam, jedan Ivanušec je možda potekao iz takve jedne male sredine, i tako svi na neki način počnu. I mislim da je upravo ulaganje u ovakve terene nešto što će donijeti rezultate i u budućnosti hrvatskoj reprezentaciji, nove igrače. I mislim da je ovo generacije, mislim da je ovo na najbolji mogući način taj novac uložen. Naravno, morala je sudjelovati i općina. Općina je također dala popriličan iznos novaca. Mislim da se ukupna investicija vrti preko 2,5 milijuna kuna. Mislim da je preko milijun kuna dao Hrvatski nogometni savez. Tako da, evo, oni su iskoristili priliku, obnovili su sjedališta, nove stolice, slačionice, reflektore, kao što vidite. Znači, kad se već stavljala nova podloga, onda su se sređivale i neke stvari okolo terena. Koje idu sam teren. Mogli smo čuti, naravno, netko jest, neko je protiv, uvijek će biti podijeljenih mišljenja. Evo, isključivo sad kad komentiramo igrališta s umjetnom travom, čuli smo i od trenera Goška Dubrovnik 1-9-1-9. Koliko je dobro, toliko je opet loše. Međutim, bez te umjetne trave se nekako, pa gledajući realno, i ne može, s obzirom kakve su bile poteškoće onih posljednjih nekoliko godina, prvenstveno Gospino polje, a da ne spominjemo ostale terene. Ma, slušajte, po meni te eventualno loše stvari su totalno zanemarive u odnosu sve ono što nam uvjetne trave, što se dobilo. Znači, praktično igranje po svim vremenskim uvjetima. U nas ljeti je velika vrućina, ne može se trenirati praktično za vrijeme dana, ide se u noćne termine, reflektori iz umjetno travo isto tako moraju biti. Onda u zimskim uvjetima dan se skraćuje, onda opet ne možete bez umjetne trave reflektora odraditi kvalitetan trening, imati dovoljan broj treninga da bi pratili kategorije kojima igraju naši klubovi. Dakle, umjetne trave koje smo mi dobili, znači prije 4-5 godina, prije nego je došla ova garnitura u Hrvatski nogometni savez na čelu sa predsjednikom Kustićem, praktično nismo imali nijednu investiciju u našoj županiji. Nakon toga krećemo, znači, s novim terenima u Župi Dubrovačkoj, u Čilipima, u
Metkoviću, evo sad u Orebiću, također pomaganje oko rasvjete i financiranja klupa u ONK Metković, financiranja dodatne trave, slačionica Jadrana Luke Ploče koji je naš najveći ligaš, trebalo mi je za uvjete da bi mogli računati o rangu natjecanja. I tako, još nekolicina novaca koje smo uložili dijeleći klubovima da podignu infrastrukturu, da podignu slačionice, sanitarne čvorove, tako da ipak sve to dobije jednu veću dimenziju, jedan veći standard. Tako da je Hrvatski nogometni savez u suradnji sa Županijskim nogometnim savezom stvarno proteklih 6 godina napravi ono nešto što se nije napravilo proteklih 30 godina što se tiče nogometne infrastrukture ili sportske infrastrukture u našoj županiji. Da, nadamo se kako će biti još jači tempo s obzirom koliko je tu i pluseva, naravno, pogotovo za ovako male sredine koje je dobio ovako novo igralište i vjerujemo kako će doći i dosta novih članova, pogotovo ove mlađe kategorije, da će ih privući s ovim, jer ovo je zapravo ono što najviše treba klubovima, pogotovo u onim situacijama kad su kišni uvjeti i sve ostalo što ide uz to. Pitanje, s obzirom kako me dosta i trenera onih mlađe kategorija pitalo za teren u Gospinom polju, ali do dvorane, hoće li se možda on, ako ne od strane Hrvatskog nogometnog saveza, možda od grada Dubrovnika, Županijskog nogometnog saveza, možda obnoviti, s obzirom kako nije baš ni lijepo ga vidjeti, a pogotovo trenirati pa ni igrati neke utakmice. Evo, radit ću na to pitanje, samo ću još jedan kratak mali pokazatelj vam jedan primjer navesti. Dakle, u protekle 3-4 godine upravo s umjetnom travom u Čilipima, u Župi Dubrovačkom i Gospinu polju, rezultati u mlađim uzrasnim kategorijama, nakon što se odigraju prvo u svojoj bazi natjecanja, u izlučnim natjecanjima i završnim natjecanjima na razini županije, sada redovito klubovi iz područja naših dijela županije Dubrovačkoga, u redovito vam dobivaju njegove vršnjake u Metkoviću, Pločama, Opuzenu. Znači, a prije recimo ta razlika je bila najmanja, što više oni su bili uvjerljiviji u tim završnim utakmicama. Sad se to, znači, jedan put je cijela vaga pošla na našu stranu upravo radi broja treninga, mogućnosti, uvjeta i tako dalje. Što tiče toga malog terena gore na betonskog bivšeg terena na koji je stavljena umjetna trava, on je istina u lošem stanju i krpljen je više puta. Ono što imamo, koliko znam informaciju, sportski objekti su preuzeli na sebe obvezu da će promijeniti tu travu i koliko znam imaju u planu to napraviti sa početkom sljedeće godine, jer dobro ste primijetili, evo i ja pratim, imam jednog dečaka koji isto igra u mlađim uzrasnim kategorijama i znam doći pogledati utakmice. Stvarno stanje te trave više nije zadovoljavajuće. Nešto će se mora napraviti. Koliko znam, misli se nešto napraviti i promijeniti travu, malo i onaj srediti ovaj okoliš i staviti malo bolju rasvjetu, reflektore, tako da koliko se upoznat, oni to misle svakako napraviti sada u ovoj pauzi prije početka sljedećeg dijela sezone. Znači, svakako radosne vijesti prvenstveno za trenere i za naše najmanje što se tiče i treninga, naravno, onih utakmica koje igraju dole. Ovih posljednjih par minuta emisije, naravno, spomenut ćemo prvu i drugu županijsku ligu. Naravno, jedna je već, odnosno prvi dio je završen, jedna se ima odigrati još jedan tjedan, odnosno jedno kolo. S obzirom na cjelokupnu javnost, nažalost, u posljednje vrijeme negativnosti po pitanju one posljednje utakmice, svi su očekivali dosta veće kazne. Smatrate li vi, s obzirom na ono sve viđeno, ne samo u našoj županiji, neki videomaterijali su otišli i izvan granica županije, nažalost, u cijelu Hrvatsku, jesu li kazne koje su dobili pojedinci po vama blage ili su možda realne s obzirom na ono viđeno? Po meni nisu nikako realne. Mišljenja sam da su oni vinovnici onih sukoba i onih nereda koji su bili na terenu i nažalost obišli cijelu Hrvatsku, nažalost, ne. Putem medija cijelu Hrvatsku i šire, sigurno zaslužili drastičnije kazne. Ako to pravilnik nije prepoznao i disciplinac nije prepoznao, budite sigurni da će vodstvo saveza putem disciplinskog komisije sigurno inzistirati na kažnjavanju i udaljavanju onakvih ljudi iz nogometa. Je dostavljen onako jedan pojedinac koji se onako jednoj elektriziranoj atmosferi ponaša neodgovorno i ide dizati tenzije da se sve ono rasplamsa.
Nije ono baš tako običajna slika na našim terenima i zato me boli što je taka slika jedna pošla vanka. Evo, konkretno što se tiče Kune, mogu vam reći da je to jedan od najboljih terena, najurednijih i slačionice i sve, i da su ti ljudi u Kuni stvarno puno uložili. Tako da i njima sigurno nije drago da jedna takva slika pošla s njihovog terena i da su te slike obišle Hrvatsku. Kažem vam, vinovnici sigurno zaslužuju veće kazne i nadam se da će se to u budućnosti dogoditi. Hoće li se, znači, ove kazne od, ne znam, koje su dobili, nećemo navoditi koji su to, prepoznaće se svakako 2 mjeseca, 3 utakmice i tako dalje. Znači, one se mogu svakako ovo sad u bližoj budućnosti nekako povećati. Pa slušajte, te kazne od 1, 2, 3 utakmice, to su za crvene kartone i za neke prekršaje u samoj utakmici. A što se tiče nemilih događaja, mislim da je u njemu sudjelovalo puno više igrača i nekih ljudi koji uopće nisu trebali biti u terenu i van terena. I mislim da ti ljudi, ako su imali ikakvu funkciju službenu u zapisniku oko organizacije utakmice, sigurno zaslužuju veće kazne. Da. Nadamo se kako će ove negativne stvari biti, evo, posljednje i u ovoj godini, naravno, i u ovoj sezoni svim onima koje nam dolaze. A kako ćemo se ovo mi vidjeti možda već na početku nove godine u Gospinom polju, kada bude, evo, novi teren s umjetnom travom. Pa ja se nadam da ćemo to riješiti veoma brzo u prvom dijelu godine, jer već nam u 3. mjesecu ili krajem 2. kreću natjecanja mlađih uzrasnih kategorija, a oni uglavnom zauzimaju taj teren. Tako vjerujem da će se naši najmlađi ipak razveseliti na ovoj travi u Gospinom polju. Da. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Evo, hvala vama poštovani gledatelji. Ostanite svakako uz program Dubrovačke televizije, a mi se vidimo sutra u Dnevniku.